Uz moju bih, dalje je bliže. Brojne afere u pravosudnom sustavu Bosne i Hercegovine okrunjene posljednjom s glavnim akterom, predsjednikom VSTV-a Milanom Tegeltijom, ukazuju da je došlo vrijeme da se cijeli sustav mijenja i to iz korijena. A korijen pravosuđa je upravo VSTV. Novi tekst zakona koji regulira rad krovnog pravosudnog tijela sačinio je VSTV. I to još 2018. godine. Ni Vijeće ministara, ni državni parlament nisu se baš trudili popraviti sistem rada VSTV-a. Iz kabineta državnog ministra pravde Josipa Grubeše dobili smo tek odgovor da neće davati izjave. Neki od članova VSTV-a, svjesni da reakcije izvršne i zakonodavne vlasti nema, poručuju da u prijedlogu ima jako dobrih rješenja. Visoko sudsko i tužilačko vijeće ostaje kao organ s tim što ima sudski odjel i tužilački odjel. Način izbora predstavnika pravosudne zajednice u Visoko sudsko i tužilačko vijeće također smo vrlo precizno regulisali. Sud BiH birao bi suca za člana vijeća, a predstavnike bi imali i niži sudski i tužilački organi. Parlamentarna skupština, predstavnički dom, može da bira jednog predstavnika za člana vijeća, s tim što on ne može biti nikako niti nosilac pravosudne funkcije, bilo koje javne funkcije, niti može biti advokat. Po istim principima predstavnika bi imalo i vijeće ministara kao i dvije advokatske komore. Nosioci pravosudnih funkcija bi trebali i po sadašnjem i po novom zakonu birati najbolje. Bivši državni sudija, danas advokat, smatra da je prijedlog VSTV-a išao linijom ispravke onoga što se je smatralo problematičnim. Nedostaje, poručuje, dijaloga u vijeću. Ranije je to bilo riješeno učešćem predstavnika udruženja sudija i tužilaca i na toj liniji se vodio dijalog. Kako je to promijenjeno, vijeće u tom momentu zapravo počelo imati ozbiljne probleme u radu. Kao i Kunosić, jasan. Ne smije se birati sastav vijeća na način da hajde nek to neko bude, jer nisu svi problemi jednostavni. Ne može se sve riješiti jednostavnim glasanjem. To znači da su ljudi, osim što su stručni, pokazali u svom radu da su zaista nepristrasni. Prijedlog izmjena zakona o VSTV-u ima i forum građana Tuzla. Jasni, mora se utvrditi odgovornost za rad članova vijeća. Također, potrebno je formirati dva podvijeća, sudsko i tužilačko, kako bi odgovornost za izbor sudija snosile sudije, a tužioca tužioci. Predlažu da po jednog člana predlože državni i dva entitetska parlamenta. Neprihvatljivo im je da u sastavu budu predstavnici advokatskih komora. Moraju postojati jasni kriteriji izbora članova VSTV-a. Mi smo predložili da je to minimum 10 godina rada u pravosudnim institucijama. Čak je bilo predloga da se to i poveća na nekih 12 godina i o tome se treba raspravljati. Kaže Šehić da je neprihvatljiva činjenica da članovi vijeća kod izbora sudije ili tužioca mogu biti suzdržani. Treba također utvrditi individualnu institucionalnu odgovornost. Zaključuje da su prijedlozi foruma i VSTV-a slični, s tim da forum predlaže razdvajanje ureda disciplinskog tužioca i VSTV-a.